dalje mislim da im zato vrijedi zapaliti svijeću na kamenitim vratima. Sa druge strane, Agrokor je pred nagodbom. Ja očekujem da će ta nagodba biti postignuta u rokovima propisanim zakonom i time će se svi ciljevi i svi zadaci ovoga procesa izvršiti u potpunosti. Očekujem isto tako da će biti istraženo tko je točno objavio fragmente komunikacije potpredsjednice Vlade, jer to nije nimalo nevažno, ne zbog mene osobno, nego zbog institucija države. Naime, neovlašteno otkrivanje i predaja trećim osobama, tuđe elektroničke pošte, jest kazneno djelo po našem zakonu. Osobno, nisam učinila ništa krivo, ništa nemoralno ili, Bože sačuvaj, nezakonito. No, percepcija, a u politici je navodno važna samo i jedino percepcija, je takva kakva je. Ona je rezultirala da koalicijski partneri Hrvatskoj demokratskoj zajednici, premijeru i vladi zbog mene iskazuju nezadovoljstvo. Ja to želim zaustaviti. Zato dajem ostavku jer ne želim biti uteg niti predsjedniku vlade, niti vladi, niti Hrvatskoj demokratskoj zajednici.